Na početku 92. redovitog zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine srdačno pozdravljam svu braću, članove naše konferencije, njezina dopredsjednika i našega domaćina, mostarsko-duvanjskoga biskupa i trebinsko-makarskog apostolskog upravitelja, monsinjora Petra Palića, te njemu i njegovim suradnicima već sada zahvaljujem za sve usluge i gostoljubivost. Potom banjalučkog biskupa monsinjora Željka Majića i apostolskog vizitatora za župu Međugorje monsinjora Aldu Kavalija. Pozdrav također i zahvala generalnom tajniku velečasnom Bojanu Ivešiću i suradnicima u tajništvu koji su i ovaj put sve priredili da bi zasjedanje moglo proteći u najboljem redu. S nama je apostolski nunci, nadbiskup monsinjor Francis Čulika, kojemu također izražavam srdačnu dobrodošlicu, da ga već sada molimo da Svetom Otcu Papi Franji prenese naše pozdrave i molitve u trenucima kad ima ozbiljnih zdravstvenih problema. Ovdje bih spomenuo da sam pripravio prijedlog nacrt jednog pozdravnog dopisa Papi Franji u povodu njegove bolesti kojim izražavamo svoju solidarnost i čestitamo obljetnicu izbora za papu. Bratski srdačan pozdrav također našim ostalim dragim gostima koji predstavljaju svoje biskupske konferencije. S nama je dubrovački biskup monsinjor Roko Glasnović, kojega također molimo da prenese našu zahvalu Hrvatskoj biskupskoj konferenciji i sveukupnoj javnosti u Republici Hrvatskoj za pomoć i solidarnost s crkvom i svim ljudima u BiH. Ovdje je i predstavnik Talijanske biskupske konferencije monsinjor Domenico Beneventi, biskup Talijanske biskupije San Marino Montefeletro, te i njemu izražavamo bratsku dobrodošlicu i molimo ga da Talijanskoj biskupskoj konferenciji prenese našu zahvalnost za molitve i drugu pomoć iz toga dijela Crkve Krista. E dunque lo salutato come rappresentante della conferenza italiana con la preghiera di trasmettere il nostro ringraziamento alla conferenza italiana per diversi modi di aiuto, alcuni dei quali ieri sera abbiamo menzionato. Grazie. Na ovom zasjedanju, prvom koje održavamo u jubilarnoj 2025. godini od rođenja Isusa Krista, osvrnut ćemo se najprije na provedbu zaključaka s prošle 91. redovite sjednice naše biskupske konferencije. Potom ćemo saslušati izvješća o radu tijekom 2024. koja će podnijeti predstojnici pojedinih vijeća biskupske konferencije, naše tajništvo, Katolička tiskovna agencija, misijska središnjica i papinska misijska djela. Naše teme bit će također prijedlog smjernica o nastupu crkvenih osoba u medijskom prostoru i djelovanje duhovnih pokreta na području naše biskupske konferencije. Vrlo važna tema nam je i 6. susret svih svećenika koji djeluju u Bosni i Hercegovini. Na taj susret su pozvani također svećenici i biskupi podrijetlom iz BiH, a bit će održan u Tomislavgradu 4. lipnja 25. I već sada pozivamo biskupe, svećenike i vjernike na proslavu 1100. obljetnice Splitskih crkvenih sabora u vrijeme hrvatskog kralja Tomislava, koja će biti upriličena 5. srpnja 2025. euharistijskim slavljem u Tomislavgradu, o čemu ćemo također razgovarati. Ovo svoje zasjedanje održavamo u razdoblju koje je na crkvenoj razini obilježeno zdravstvenim poteškoćama Pape Franje. U povodu toga, kao biskupi biskupske konferencije, posebnom porukom pozvali smo 24. veljače 25. svećenike, redovnike i redovnice i sve ostale Kristove vjernike u svojim biskupijama da nam se pridruže u molitvi svemogućemu Gospodinu na nakanu, da mu udjeli potrebnu snagu u prevladavanju zdravstvenih poteškoća i ozdravljenja. Stoga srdačna hvala svima koji su molili i mole na tu nakanu i pozivamo ih da nastave to plemenito djelo. U svom pozivu na molitvenu solidarnost s Papom Franjom, sa zahvalnošću smo se sjetili njegova apostolskog pohoda 2015. te važnih poruka čime je pokazao ljubav prema svim ljudima u Bosni i Hercegovini. A u vrijeme kad postoji zabrinutost ljudi u našoj zemlji i sa željom da se sadašnja kriza riješi na miran način,
Ponavljamo da je ljudski život najveća vrednota na zemlji, a mir je najvažnije sredstvo u njegovoj službi i svi ih trebaju čuvati i graditi. U tom smislu, kao svoju poruku i poziv cijeloj društvenoj zajednici u ovom trenutku, želimo ponoviti papine riječi, prijeko je potreban strpljiv dijalog, pun povjerenja, tako da pojedinci, obitelji i zajednice mogu prenositi vrijednosti vlastite kulture i prihvaćati sve ono dobro u tuđim iskustvima. U ovoj zemlji mir i sloga među Hrvatima, Srbima i Bošnjacima, te poticaji kojima se njeguje taj sklad, kao i srdačni bratski odnosi među muslimana, židova i kršćana, imaju važnost koja seže daleko izvan granica Bosne i Hercegovine. Svi bismo trebali prepoznati naše temeljne ljudske vrijednosti. U ime svih vrijednosti se može i mora surađivati, graditi i razgovarati, opraštati i s njima rasti. Crkva naučava da je dijalog jedini civiliziran način za izgradnju povjerenja i mira, te pozivamo sve da samo u dijalogu traže rješenje. Svjesni smo također da izgradnji društvene pravde i sloge može doprinijeti međureligijski dijalog. Stoga kao crkva i kao pojedinci želimo dati svoj doprinos. O tomu je Papa Franjo ovako govorio. Međureligijski je dijalog, osim razmatranja o velikim temama vjere, prije svega razgovor o ljudskom životu. U njemu se dijeli životna svakodnevica u svojoj konkretnosti s radostima i žalostima, naporima i nadama. Njime se preuzimaju zajedničke odgovornosti. Njime se ostvaruje bolja budućnost za sve. Njime se uči kako zajedno živjeti, upoznati se i prihvatiti se u svojim različitostima, slobodno prema onomu što svatko od nas jest. U dijalogu se prepoznaje i razvija određeno duhovno zajedništvo koje ujedinjuje i pomaže promicati moralne vrijednosti, pravdu, slobodu i mir. Dijalog je napokon škola čovječnosti i čimbenik jedinstva koji pomaže graditi društvo utemeljeno na snošljivosti i uzajamnom poštovanju. Hvala vam.